Mnogi vrtlari primijete problem tek kada se na listovima pojave mrlje, ali tada je bolest već krenula širiti se po cijeloj biljci. Pepelnica, plamenjača i druge gljivične bolesti mogu uništiti krastavce i rajčice vrlo brzo. Danas ćemo napraviti jednostavan prirodni pripravak koji pomaže zaštititi biljke od gljivica, ali istovremeno odbija i brojne štetnike koji napadaju vrt tijekom toplih dana. Ja ovo koristim već dugi niz godina i biljke su mi uvijek zdrave. Trebat će nam oko pola litre vode u koju ćemo dodati par sastojaka. Prvi je soda bikarbona koja stvara nepovoljne uvjete za razvoj pepelnice i drugih gljivica jer mijenja površinu lista na kojoj se bolesti najlakše šire. Upravo zbog toga mnogi vrtlari koriste sodu kao preventivnu zaštitu tijekom cijele sezone. Ovakvi dodaci često smanjuju pojavu i sitnih štetnika koji vole oslabljene i bolesne biljke. Sastojak koji ćemo sljedeće dodati je kamilica. Kamilica je već dugo koristi u prirodnoj zaštiti biljaka jer pomaže usporiti razvoj gljivičnih infekcija i truleži. Posebno je korisna kod mladih biljaka i presadnica koje su osjetljive na vlagu i bolesti. Mnogi vrtlari primjećuju da biljke nakon tretiranja izgledaju zdravije i otpornije, a listovi ostaju čvršći i zeleniji. Postoji još jedan sastojak koji me jako iznenadio kad sam ga prvi put isprobao prije 20 godina i još ga koristim. Radi se o češnjaku koji je jedan od najboljih prirodnih sastojaka protiv biljnih bolesti i vrtnih nametnika. Njegovi snažni spojevi stvaraju miris koji odbija mnoge insekte, dok istovremeno pomaže usporiti širenje gljivica na listovima. Zbog toga je odličan dodatak prirodnim fungicidima i domaćim sprejevima za vrt. Najbolje je ostaviti ovu mješavinu da odstoji par sati. Nakon toga procijedite smjesu i ulite je u prskalicu. Ako želite možete ju i razrijediti sa još malo vode. Biljke prskajte rano ujutro ili predvečer, posebno nakon kiše i tijekom razdoblja visoke vlage kada se pepelnica najbrže širi. Redovita primjena može pomoći da listovi ostanu zdravi, biljke snažne, a prinos mnogo obilniji tijekom cijele sezone. Napišite mi u komentarima da li ćete ovo isprobati. Hvala vam i pozdrav!